Dragi Oče nebeski, kako sunce polako nestaje iza horizonta i noć obavija svijet, želim zastati i duboko u srcu izraziti zahvalnost za sve što si učinio za mene danas. Zahvaljujem ti za tvoju nježnu prisutnost koja me pratila tijekom cijelog dana, vodeći me u mirnim i burnim trenucima. Hvala ti za svaki dah koji sam udahnuo, za hranu koja mi je pružala energiju za tijelo kroz dan i za dom koji mi pruža utočište i sigurnost. Zahvaljujem ti za snagu kojom si me obdario, omogućavajući mi da obavljam svoje svakodnevne zadatke, za zdravlje koje mi dopušta da uživam u životu i za um koji mi omogućava da razumijem ljepote tvojeg stvaranja. Posebno sam zahvalan za ljude u mom životu, za moju obitelj, prijatelje i kolege. Hvala ti na njihovoj podršci, ljubavi i smijehu koji obogaćuju moje dane. Hvala ti što ih koristiš kao izvore tvoje ljubavi i milosti u mom životu. Gospodine, zahvaljujem ti za izazove koji me potiču na rast. Iako ponekad mogu osjećati težinu problema, ti me uvijek podsjećaš da ništa nije veće od tvoje moći i ljubavi. U tvojoj prisutnosti nalazim snagu da se suočim sa svakim izazovom, vjerujući da sve doprinosi rastu mog karaktera i dubljoj vjeri u tebe. Na svršetku ovog dana molim te za oprost za moje grijehe, slabosti i propuste. Molim te da očistiš moje srce i obnoviš moj duh, pripremajući me za sve što me sutra čeka. Neka tvoja mudrost i mir vode moje odluke i korake. Dok se pripremam za počinak, molim te da mi podariš miran san. Neka tvoji anđeli čuvaju moj dom i one koje volim. S tobom sam i ne bojim se budućnosti, jer znam da si ti već tamo. Tvoja milost me čuva svake noći i svakog dana. Hvala ti, Gospodine, na neizrecivoj milosti i ljubavi koju neprestano izlivaš na mene. U tvoje ruke polažem sve svoje brige i radosti, znajući da u svemu tome ti brineš za mene.